Aktualni nunciju nizozemskoj 75-godišnji Aldo Cavalli novi je vizitator s posebnom ulogom za Međugorje. Na tu dužnost prije nekoliko dana imenovao ga je Papa Franjo, te je tako postao nasljednik monsignora Henrika Hozera, koji je preminuo ovog kolovoza u 78. godini života. Biskup Mostarsko-Duvanjski i apostolski upravitelj Trebinjsko-Mrkanski monsignor Petar Palić kaže kako nadbiskupa Cavallija za sada osobno ne poznaje. Iz onoga što se moglo pročitati, to je čovjek s jednim velikim iskustvom, s jednim velikim diplomatskim iskustvom i čovjek, barem iz onoga što sam mogao pročitati po njegovim nastupima, doista čovjek u prvom redu kršćanin, ali i biskup i ono što sve njegova služba sa sobom nosi. Meni osobito drago, ako čovjek može tako govoriti, što je iz Bergama. Bergamo sam upoznao po jednom drugom velikom čovjeku, po svetom papi Ivanu 23. koji usput i zaštitnik župe gdje je moja obitelj u Zagrebu. Tako da uvijek kažem, ako bude imao i dio onoga što je imao papa Ivan 23. dobri, onda će, nadam se, ispuniti svoje poslanje koje mu je papa povjerio. Služba apostolskog vizitatora ima isključivo pastoralni karakter. Priopćio je tiskovni ured Svete stolice nakon imenovanja monsignora Hozera 2018. godine. Služba je to stabilne i kontinuirane pratnje župne zajednice u Međugorju i brojnih vjernika koji ih odočaste, čije potrebe, kako su naveli iz ureda, zahtijevaju posebnu pažnju. Trenutno je želja Svete stolice i želja pape Franje da kontinuirano nakon smrti monsignora Hozera nastavi pratiti situaciju u Međugorju. Što će se događati s tom župom, nitko u ovome trenutku ne zna. Sve ostalo mogu biti špekulacije, ali ono samo što je poznato jest da je papa nakon smrti monsignora Hozera odlučio ponovno imenovati svog apostolskog vizitatora koji će dalje nastaviti pratiti situaciju. A kada će novi vizitator, nadbiskup Aldo Cavalli, stići u Međugorje, još nije poznato. Budući da je započelo došašće, biskup Mostarsko-Duvanjski i apostolski upravitelj Trebinjsko-Mrkanski monsignor Petar Palić ovom prilikom kazao je kako je to za vjernike posebno vrijeme. Vrijeme nade i vrijeme iščekivanja. To vrijeme buđenja nade smatram da nam je u ovom vremenu i osobito nama u ovoj zemlji, u ovoj situaciji osobito potrebno kada živimo u takvim okolnostima gdje postoji puno toga što nije riješeno i definirano. Tako da smatram da je za nas kršćane upravo to važno, probuditi nadu da je Gospodin doista s nama i da Gospodin prati sve nas na životnom putu. A što se tiče ovog drugog iščekivanja, naravno, mi kao vjernici znamo za prvi Kristov dolazak, čiji spomen slavimo upravo na svetkovinu Kristova rođenja, na Božić. Vjerujemo kao vjernici, iščekujemo, i to u svakoj svetoj misi kažemo, njegov konačni dolazak koji će se dogoditi na kraju vremena u slavi, ali došašće je svakako liturgijsko vrijeme koje nam pomaže da i danas prepoznamo Gospodinov dolazak u našim okolnostima i u situaciji u kojoj živimo. Pa evo, upravo je i to negdje moja poruka, da unatoč, ponavljam, što preskačemo bit ovoga vremena došašća, pa smo odmah okruženi tim nekako blagdanskim ugođajem, da nastojimo svoje srce pripremiti upravo na, rekao bih, svakidašnji Kristov dolazak, a mi vjernici znamo na koji način prepoznajemo Isusa i njegovo djelovanje svakoga dana. A za Božić se vjernici kroz vrijeme došašća između ostalog pripremaju i ranim jutarnjim misama zornicama, koje simboliziraju budnost u dolasku Isusa Krista.